Na inicijativu osječkog gradonačelnika Ivana Radića i direktora gradske tvrtke Unikom Marija Turajlije, krenulo je novo razdoblje u načinu organizacije čišćenja javnih, pješačkih i zelenih površina te održavanja cvjetnih gredica i dječjih igrališta na području grada. Nama je izuzetno zadovoljstvo što vam možemo predstaviti novi način održavanja javnih površina u gradu Osijeku. Do sada nije bilo ni približno ovako. Mi smatramo da će na ovaj način biti puno učinkovitije i u kraćem vremenu će grad izgledati puno urednije. Naime, riječ je o sinergiji radnih jedinica zelenilo i higijena. Spomenute radne jedinice djelovale su i do sada na području Osijeka, no odvojeno, a objedinjenjem istih iz Unikoma najavljuju kvalitetnije i brže rezultate na zadovoljstvo svih građana. Riječ je o košnji svih javnih zelenih površina, o uređenju svih hortikulturnih nasada, dakle ukrasnog grmlja, cvjetnjaka i tako dalje, te održavanju dječjih igrališta, što se tiče radne jedinice zelenilo, a radna jedinica higijena održava poplačene površine, staze, trgove i tako dalje. Znači tu je riječ o čišćenju, poliranju i čišćenju vodom. Tako se danas na vijencu Ivana Meštrovića uz 30 djelatnika Unikoma našlo čak 18 radnih strojeva od male i velike autočistilice preko trimera i puhalica do čistilica na vodu te kamiona za odvoz. Ovakve objedinjene akcije postaće praksa na području grada Osijeka, pa su iduća dva dana rezervirana za uređenje sjenjaka, a u petak na red dolazi Donji grad, odnosno vijenac Murse i trg Bana Jelačića.